Dobar dan, dobrodošli u City Center One u Zagrebu. Točno je 17 sati i danas je srijeda, ali ne bilo koja srijeda, već žuta srijeda. Dan kada možete ostvariti nevjerojatne popuste u cijelom City Centru One. I sad se vi zasigurno pitate zašto smo mi zapravo ovdje. Prošetat ćemo malo City Centrum One i nagraditi naše najvjernije kupce. Stoga krenimo u akciju. Poštovanje, ali vi znate što je danas? Žuta srijeda. Ma kako? Ne. Moja tjedna. Srijeda? Da. Koja? Kakva? Žuta. Žuta. Izvan sebe sam. Srijeda. A kakva srijeda? Žuta. Bravo! Ajme, senzacija. Dobar dan. Žuta srijeda, časti, nemojte mi u nesvijest pasti. Moram vam čestitati. Osvojili ste glavnu nagradu, žute srijede. Žuta srijeda, časti. Vi znate koji je danas dan? Srijeda. Koja srijeda? Čista. Ma nije čista nego žuta. Čisto žuta srijeda. Jeste sve izabrali što ste htjeli? Zasigurno? Da. To je to? To je to. Sve što ste izabrali platit će danas žutom srijedom za vas City Center One. Evo vaša kartica natrag, neće vam biti potrebna. Stanite, vratite novac. Ne zafrkavamo vas, stvarno. Ja ne mogu vjerovati ovo što vi meni pričate. Fran je dobio, što je Fran dobio? Hranilicu. Otkriću vam tajnu. Vi ste jedan od 3 sretnika koje smo danas odabrali ovdje u City Centru One East i jedan od 3 sretnika koji su bili u City Centru One West i osvojili su glavne nagrade da im poklanjamo kompletno ono što ste izabrali i kupili u ovom dućanu. Hvala na toj žutoj srijedi. Dragi naši, evo, žuta srijeda je pri kraju, ali nagradili smo 6 vas. Vidimo se sljedeće žute srijede. I zapamtite, svaka prva srijeda u mjesecu je žuta srijeda, kad možete ostvariti nevjerojatne popuste. Do onda, doviđenja! Žuta srijeda, spušta cijene sve od reza, dućani nude, popuste luze. Žuta srijeda, svake prve srijede u mjesecu. Nevjerojatni popusti, samo u City Centru One.